Sedmi po redu Night Fever već tradicionalno održao se u župi svih svetih u Sesvetama. Program se sastojao od misnog slavlja, svjedočanstva i klanjanja. Svetu misu predstavio je fra Ivan Dominik Iličić, koji je prije 6 godina tada kao gost svjedočio o svom obraćenju kojeg je doživio nakon ispovjedi u Međugorju. Mlade je potaknuo na razmatranje Kristove muke, a ujedno i na prikazivanje svoje malene muke Gospodinu. I zamolite ga da on tu kapljicu tvoje muke pribroji svojoj muci. I odmah je sve drugačije. Pa evo, molimo da upravo kroz taj križ budemo zahvaćeni sve više i slavom uskrsnuća i preporođeni na jedan novi život koji možemo živjeti već ovdje i na tom putu rasti, a onda u vječnosti to će biti u jednoj punini gdje nam više neće trebati vjera i nada, ostaće samo ljubav. Svjedočanstvo o svom obraćenju i putu do vjere iznijela je i proslavljena hrvatska atletičarka Blanka Vlašić. Rekla je kako svatko od nas u svom životu ima pukotine, slabosti i nedostatke preko kojih nas Gospodin najučinkovitije dotiče. Vjerujem da postoji drugačiji način, da bi on izabrao manje bolan način. Jer obraćenje je uvijek bolno. Susret s Gospodinom je uvijek bolan. Jer mi ćemo prvo slušati sve oko sebe, a onda te Gospodina. I zato se mora desiti ta pukotina. Mora se desiti puknuće. Mora se desiti bol kako bi u toj boli znali zavapiti onome koji nam jedini može pomoći. Župni pastoralni centar bio je ispunjen do posljednjeg mjesta mladima koji su večer proveli u molitvi, pjesmi i zajedništvu. Ovo mi je 4. Night Fever i uvijek me potiče ta neka atmosfera gdje se možemo skrušiti, pobjeći ono, od svakodnevnog posla, smirice i dožive taj susret s Bogom. Ovo mi je već 3. ili 4. godina da sam ovdje. Posebno nekako. Lijep program stvarno i to klanjanje i svake godine su zanimljivi gosti. Baš onako lijep jedan događaj koji okuplja ono puno ljudi. Glazbeni program animirao je zbor mladih Eternitas uz pratnju vrhunske violinistice Melinde Dumitrescu. Ona je prije 20 godina odbila bečke koncertne dvorane i svjetsku karijeru jer je osjetila poziv da iz rodne Rumunjske pođe svirati u Međugorje. Yeah.